Nađite udobno mjesto, sjednite ili legnite. Dopustite vašim leđima da budu ravno. I onda duboko udahnite kroz nos. I lagano, nježno izdahnite kroz usta. Dubok udah kroz nos, svjež zrak. Zadržite 2-3 sekunde i onda nježno kroz usta izdahnite i dopustite da izdah bude duplo duži od udaha. I ako već niste, nježno sklopite oči. Nježan udah kroz nos. I sa vašim izdahom opustite lice, mišiće lica, opustite čelo, smekšajte čeljust. Opustite se oko očiju, između obrva, vrh glave, stražnja strana glave. I neka opuštanje nastavi niz vaše grlo, vaš vrat, lijevo rame, desno rame. I onda nježno neka se opuštanje nastavi. Opustite svaki mišić, svaki zglob, svaku kost, ligamente niz vašu desnu ruku. Neka ruka postane teža, skroz do vaših prstiju. I opustite sve mišiće niz vašu lijevu ruku, zglobove, ligamente, lakat, ruka, prsti. Osjetite kako vaše ruke mogu postati malo teže, malo nježnije. Udahnite duboko i primijetite kako vam se srce diže. Zadržite dah 2-3 sekunde i onda se smekšajte sa izdahom. Opustite mišiće, prsa, stomaka. Opustite srce. Neka relaksacija nastavi. Gornja leđa, srednja i donja leđa. Udahnite i usmjerite dah prema vašim kukovima, donjem stomaku. I sa vašim izdahom primijetite kako vaši kukovi mogu postati malo teži, malo nježniji, malo opušteniji. U kukovima se često zadržavaju teške emocije, tako da kada usmjerimo naš dah prema kukovima i kada se raznježimo, možemo otpustiti ono što trenutno nije više potrebno. I promatrate kako relaksacija, opuštanje nastavlja niz vašu desnu nogu, niz vašu lijevu nogu. Svaki mišić, svaki zglob, butine, koljena, listovi, zglobovi, stopala. I onda dopustite vašem tijelu da diše za vas. Kada se dopustimo da se opustimo, naše tijelo može da učini ono što najbolje zna, da sve dovede u ravnotežu kojom teži. I sada kada dišete, nježno, samo promatrajući vaš dah, promatrate kako vaše tijelo vama služi, kako diše za vas, kako ne morate ni razmišljati da li srce kuca, da li vam kosa raste. Vaše tijelo je vama na usluzi. Tako da sa sljedećim udahom i izdahom recite tiho hvala vašem tijelu. Mnogo ste prošli zajedno i sada možete da se sjetite da
surađujete zajedno. I sjetite se onog dijela koji je u vama nježan, ali nepromjenjiv. Onaj dio koji vas je naveo da sjednete, da meditirate, da vizualizirate. Onaj dio vas koji vas navodi da učinite nešto lijepo za sebe, da kažete da mogućnostima. To je vaša svjetlost. To je vaša duša. I ona vas uvijek nježno podsjeća što bi bilo dobro za vas. Tako da se sjetite do vašeg dijela koji sija i koji uvijek želi ono najbolje za vas. Da li je u vašem srcu, da li je u vašem stomaku, da li je u vašim grudima, u čelu, u trećem oku ili je cijelo tijelo. Povežite se sa tim dijelom i dopustite tom dijelu da sluša ove riječi od spisateljice Marianne Williamson iz njezine knjige Povratak ljubavi. Naš najveći strah nije da smo neadekvatne. Naš najveći strah je da smo neizmjerno snažne. Ono što nas najviše plaši nije naša tama, već naše svjetlo. Pitamo sebe, tko sam ja da budem sjajna, predivna, talentirana, nadarena i posebna osoba? U stvari, tko si ti da to ne budeš? Ti si Božje dijete. Dijete univerzuma. Svijet nema koristi od toga kada se praviš da si mala, nevažna. Nema previše briljantnosti u tome da se ponižavaš. Kako se ljudi oko tebe ne bi osjećali nesigurnima. Na nama svima je da sjajimo, kako to djeca čine. Rođeni smo da pokazujemo slavu Božju, slavu univerzuma, koja je u nama. A ona nije samo u nekima od nas. Ona je u svima nama. Dok dopuštamo da naše svjetlo sja, nesvjesno i drugima dajemo dopuštenje da čine to isto. Kada se oslobodimo svog vlastitog straha, naša prisutnost istodobno oslobađa druge. Vi ste ta svjetlost. I sada je pravo vrijeme da hrabro pokazujete ono što je u vama. Onaj dio vas koje vodi vas prema vašem najvećem dobru, koje cijeni vas same, koje vas vodi prema ljubavi prema sebi, prema zajednici, prema cijelome svijetu. I sada kako ste se povezali sa vašom svjetlošću, sada znate da je uvijek tu. I samo možete sa svakim udahom, izdahom malo zastati i staviti ruku na taj dio tijela gdje osjećate da je najsnažnija svjetlost. Duboko dišite i neka se širi ta svjetlost, neka se širi cijelim vašim tijelom i neka se širi i dalje od vašeg tijela, cijela prostorija u kojoj ste.
Dopustite sebi da sama vaša prisutnost mijenja vaš život, oslobađa vas i oslobađa druge. I kako stavite ruku na vaše srce, pitate vaše srce što danas želiš da učinim za sebe. Koja je poruka za danas, za moje najveće dobro? I neka vam poruka dođe u riječima, u osjećaju, u slikama, ili dubokom znanju, intuitivnom znanju. Recite hvala toj svjetlosti i recite sada se sjećam i uvijek ću se sjećati. Duboko udahnite i sa izdahom dopustite da vaše tijelo još malo potone. Osjetite svježinu zraka koji hrani svaku stanicu vašeg tijela i onda osjetite mekoću i ljubav iz vašeg izdaha. I kada se osjećate spremnima, vratite svjesnost u vaše tijelo. Dišite duboko. Povratite pokrete u prstima, u nožnim prstima. I stegnite se nježno, ruke iznad glave. I kada god se osjećate da je vrijeme, otvorite vaše oči i primijetite da možete kroz dan koračati hrabro sa vašom svjetlošću. I osjetite osmijeh u vašem srcu.